Poštovani gledatelji, dobrodošli u emisiju Split sveučilišni grad. U današnjem izdanju govorimo o Evropskoj noći istraživača koja se održala na Splitskom sveučilištu. Glavni cilj projekta je svakako ponovno povezivanje znanosti s društvom te izgradnja povjerenja i razumijevanja znanosti. U nastavku doznajte što su nam otkrile znanstvenice prije svečanog otvorenja. Evropska noć istraživača. Posjetitelji imaju priliku sudjelovati u više od 100 zanimljivih aktivnosti koje su za njih pripremili istraživači iz 5 najvećih hrvatskih obalnih gradova. Više od 34 aktivnosti će se događati u Splitu. Riječ je tu o zanimljivim predavanjima, radionicama, demonstracijskim i kreativnim eksperimentima i zaista može svak nešto pronaći za sebe. Tu su najnovije znanstvenosti dostignuća koja će naši istraživači prezentirati javnosti, ali tu će biti prilika da se zaista stani porazgovara s istraživačima u jednom dijalogu, možda raščiste neke dvojbe koje ljudi imaju, dakle, i onda također mladi koji možda razmišljaju da li je biti istraživač karijera za njih, da zaista pričaju s onim možda mladim istraživačima i da vide da je to jako zanimljivo, zanimanje, možda nešto baš upravo za njih. Evo, ja se nadam da će svi prepoznati da tu ima jako puno novih snaga. Nama je posebno interesantno suočiti se s izazovima koji su nam jako važni zato što smo na moru, a to je sve vezano uz more i sve vezano sve uz održivost. I upravo u tom jednom dijalogu mogu vidjeti naši od djece pa do svih odraslih, kako i sami svojim ponašanjem mogu doprinijeti u rješavanju tih problema s kojima smo suočeni, različitih izazova, klimatskih promjena, otpada i slično, ali također prepoznati možda da i oni mogu se pridružiti istraživačima i zaista sa novim spoznajama riješiti neke probleme. Cilj je znanost na prikladan način približiti mlađim uzrastima. To nam je cilj koji je zapravo i prepoznala Evropska komisija jer su ove godine posebno dali važnost na aktivnosti istraživači u školama. Dakle, osim same noći istraživača koja je kruna cijelog projekta i glavna manifestacija, mi smo tijekom godine, a i dalje ćemo nastaviti održavati ostale aktivnosti. Dakle, istraživači će posjećivati osnovne i srednje škole, prezentirati svoj rad, najnovija znanstvena otkrića djeci na zabavan način. Znači, cilj je pokazati da je znanost zabavna i kako svatko može biti istraživač, kako će svatko na nekoj konkretnoj aktivnosti, primjerice uzimanje otisaka prstiju, ekstrahiranje DNA, mjerenje metaboličke dobi i slično, moći zapravo sudjelovati aktivno. Jako, djece, to sve jako zanimljivo i pokus i zapravo mi imamo jako puno naših sastavnica, gotovo sve su sastavnice sveučilišta zastupljene u ovome i svatko će prezentirati taj svoj jedan mali dio posla. Djeci je to jako zanimljivo čim su pokusi, čim mogu sami sudjelovati, bit će i nekakvih nagrada za njih, za sudjelovanje, kvizova, radionica, traženje tragova i slično, tako da, evo, jako zanimljive aktivnosti, nisu suhoparno predavanja i mislim da će se svim uzrastima svidjeti i svatko će moći pronaći nešto za sebe. Pa različito, dakle, cilj našeg projekta Blue Connect je bio okupiti partnere iz obalnih gradova Hrvatske, tako da nam je glavna tema more, ali su zastupljene sve ostale teme, primjerice zdravlje, klimatske promjene, očuvanje okoliša, digitalizacija, robotika. Imamo zapravo sve zastupljeno u projektu, tako da će svatko pronaći nešto za sebe. Da, ovdje nam je cilj zapravo kroz naš moto. Mi razvijamo u sklopu projekta brand koji se zove Ja istražujem. Cilj je pokazati da svatko može biti istraživač i da se istraživanja mogu primijeniti u svakodnevnom životu. Tako da će vidjeti da nije znanost puna mnoštva formula i slično, nego baš jako konkretna i zabavna na kraju krajeva. Tako da cilj nam je učiniti te aktivnosti što atraktivnijima i vizualno i zapravo na bilo koji način za djecu da ih privučemo i da se možda netko od njih kasnije odluči baviti znanstvenom karijerom. To nam je cilj. Istraživači predstavljaju najnovija znanstvena otkrića na razumljivi i zabavan način, predstavljaju svoj rad javnosti i pokazuju utjecaj znanosti na naš svakodnevni život. Dakle, fakultet i udruga su pripremili zajedno dva štanda na kojim će se održavati brojni eksperimenti. Dobar dio eksperimenata bit će posvećen moru, dakle onome što se događa u moru, a povezano je sa fizikom. Znači, ono o čemu ćemo mi raditi eksperimente je zašto voda tone u moru, kakva je gustoća mora, kakva je gustoća slane morske vode, kakva je gustoća riječne vode, zatim bit će nešto o valovima, bit će nešto o morskim strujama.
možda bude neki kviz uz koji će slijediti manje nagrade i tako. U fokusu je i tema klimatskih promjena. Tako je, znači klimatske promjene su uvijek zanimljive i zapravo bi tu napomenula da ću ja održati i predavanje u Alijansi, znači u sklopu ovih predavanja, a tema predavanja je prvi red do mora, isplati li se. Dakle, u predavanju će upravo biti diskutiran porast razine mora i kakva nas budućnost očekuje vezano uz taj porast. Biti žena znanstvenica, koji su izazovi? Pa ja mislim da je biti žena u znanosti poprilično slično kao biti muškarac u znanosti. Znači, to je sličan obim posla. Mislim da su današnje vrijeme u obitelji oba roditelja brinu podjednako za djecu, tako da potičem sve mlade, jeli, kolegice, da se bave znanošću, sve mlade učenice i studentice da se ne boje karijere u znanosti. Pa ja mislim da je dosta ravnopravno da na većini fakulteta je podjednako omjer i ženskih i muških znanstvenika. Cilj je zajedno istraživati kroz igre, eksperimente, radionice, zanimljiva predavanja i ostale interaktivne sadržaje. I Medel će se na noći istraživača predstaviti sa 4 radionice koje će se održavati u Marmontovoj. Dakle, 3 evropska projekta koja će biti predstavljena na EU kutku i 2 predavanja koja će održati profesor Igor Štagljar na temu Hoćemo li ikada pobijediti tumore, kao i profesor Radman, osnivač Medels instituta, koji će u Alliance Francaise održati predavanje Znanost i moć. Koji su prednosti ovakvih susreta i manifestacija? Pa ja mislim da definitivno prednosti noći istraživača je upravo taj kontakt znanstvenika i istraživača sa ljudima koji imaju priliku upoznati znanstvenike, vidjeti ih, doživjeti kao obične ljude koji su građani grada Splita i kojima mogu pristupiti i pitati pitanja koja ih zanimaju vezano za znanost i za život. Dakle, bez znanosti i bez novih istraživanja i novih otkrića društvo zapravo ne može napredovati. To je, ja bih rekla, neka osnova napretka u društvu općenito i mislim da je zapravo ova noć prilika da ljudi, odnosno građani svih uzrasta, vide kako to izgleda, kako znanost, da je mogu zapravo doživjeti na neki blizak način, sebi blizak način. Pa evo, ja bih rekla da ćete sigurno čuti jednog vrhunskog znanstvenika. Dakle, profesor Igor Štagljar je nedavno postao i član Akademije kanadske znanosti i mislim da je definitivno osoba koja će ispričati jako zanimljive stvari. Najnovija istraživanja u biomedicini vezana za tumore i evo, pozivam građane da dođu i da poslušaju jer vjerujem da će zaista čuti zanimljive stvari. Nužno je istaknuti važnost održivog korištenja i zaštite mora i oceana. Pa samo ime Blue Connect se jako uklapa u stvari u područje naše djelokruga. Institut za oceanografiju i ribarstvo bavi se različitim aspektima mora, znači od ribarstva, različitih bioloških, kemijskih, fizičkih oceanografija i u stvari ćemo na ovom projektu, nastaviti. Znači, Institut za oceanografiju i ribarstvo se jako dobro uklopio u samo ovu temu, jer Blue Connect znači spajanje sa plavim i to su u stvari naša glavna područja istraživanja. Na samoj noći istraživača prezentirat ćemo ono čime se naši djelatnici bave, na koji način istražujemo more i što sve zanimljivo u tom moru ima. I to ćemo napraviti, prilagoditi znači od najmanje publike do onih nešto malo starijih, da svima bude razumljivo i zabavno. Uvijek ima neotkrivenih stvari. Što se tiče same noći istraživača, tamo ćemo prezentirati koliko školjke dugo mogu rasti. Jer zanimljiva je činjenica da su školjke jedni možda čak od najstarijih živih bića na svijetu koji mogu živjeti do 500 godina, što ljudi često ne znaju. Zatim kako se hrane ribe u akvakulturi, kako se hrane ribe u prirodi, zašto je bitan plankton u moru, što se dešava sa razinom mora i kako ona utječe na znači, same ljude, pogotovo u ovom priobalnom pojasu. To su sve nekakve teme koje ćemo mi za samu noć obraditi i objasniti našim posjetiteljima. Pa rekla je da jako zanima. Znači, osim same ove noći istraživača, mi provodimo i dosta aktivnosti znanstvenika u školama i tu baš znači, na djeci prihvatljiv način objašnjavamo sve te teme i mogu reći da nakon svake te radionice izlazimo i mi ispunjeniji, a djeca budu jako sretna, često nas zovu ponovo da dođemo da im prezentiramo, jer to bude jako zanimljivo, onako interaktivno gdje djeca mogu postaviti pitanja o raznim stvarima, radimo nekakve eksperimente, nosimo mikroskope, proučavaju tajni svijet mora, tako da mislim da su djeca u principu jako, jako zahvalna publika i u principu s djecom jako lijepo raditi. Izazovi su svakodnevnica. U stvari cijela znanost je izazova. Super mi je zato što pruža jedan način da, iako svi mi starimo, ostanemo u jednom tom segmentu djeca koji non-stop nešto ispitujemo i tražimo i gledamo i želimo saznati nešto novo. Tako da meni je osobno to nekakva motivacija u znanosti zašto sam tu i zašto bi voljela da se i druge mlade sada djeca uključe. Jer u principu u znanosti uvijek možete otvoreno očima istraživati cijeli svijet oko sebe.
Biti znanstvenica jednostavno je poziv. Ugrađen u našoj instituciji jako dobar omjer muškaraca i žena i da jako dobro funkcioniramo i da imamo jednake prilike svi, tako da mislim da biti žena u znanosti govori za u ime svoje institucije uopće nije loš. Pa ja nekako je to krenulo još kad sam bila dijete, ne znam, meni je bilo nezamislivo otići na more bez peraje i maske. I to, mislim da je tu sve počelo, tako da i evo nastavilo se u tom smjeru, samo nekako malo ozbiljnije, još uvijek nosim peraju i masku na plažu, ali malo sada se i ozbiljnije bavim znanošću kao tako. Žene znanstvenice sve ih češće viđamo na sveučilištu. Jesu li nove generacije jednako zainteresirane? Pa mislim da jesu, mislim da još ima, entuzijasta, možda nekad percepcija što je to znanost i kako se bavi znanosti nije uvijek usklađena, ali mislim da možda nekad ima jedno očekivanje, shvati se da znanost nije baš samo ono najljepši, da u znanosti bude i administracije i pisanja i takve stvari koje možda kad kreću u znanstvenu karijeru vide se samo u laboratoriju, ali to je sve skupa jedna priča koja takva mora biti da bi u principu funkcioniralo, tako da mislim da... Ja bih potakla sve cure da se priključe, da dođu, da istražuju i da u principu bilo to prirodne znanosti, društvene znanosti, ali u principu da stalno nešto istražuju u životu. Po meni, kad radite u znanosti, ne dolazite na posao po plaću, nego dolazite na posao po nešto novo otkriti, nešto novo naučiti ili učite cijeli život, tako da mislim da u principu prat treba biti ljubav. Poruka svima, pridružimo se zajedničkom istraživanju. Zadnji petak u rujnu bio je rezerviran za Europsku noć istraživača, koja se ove godine istodobno održala u 25 europskih zemalja, uključujući Hrvatsku. Istraživači su predstavili najnovija znanstvena otkrića na razumljiv i zabavan način, približili svoj rad javnosti i pokazali utjecaj znanosti na naš svakodnevni život. Znanost i istraživanje u gradu pod Marjanom. Europska noć istraživača u Splitu održana je pod motom Ja istražujem. Naravno, uvijek je lijepo ovdje doći, vidite ovu pozitivnu energiju, jer upravo je to ono što mi želimo prenijeti posjetiteljima. Ljubav i entuzijazam prema bavljenju znanosti, prikazati njima što je to znači biti znanstvenik, s čim i kako se bavimo. I stvarno mislim da je jako važno taj dijalog između nas istraživača i građana, razvijati pogotovo mladima kritički način razmišljanja, poticati njihovu urođenu kreativnost, znatiželju. I nadam se da će svi od njih nekako otkriti u sebi to da mogu biti istraživači, bez obzira s čim se bavili nekad, i da na neki način, ko što na našoj majci stoji Ja istražujem, da je to nešto što oni će s ponosom govoriti u svom životu. Poticanje kritičkog razmišljanja, misao vodilja. Možda nema dovoljno, ali upravo je zato bitno ovakve aktivnosti, ali i druge. Dakle, mi dolazimo u škole kroz aktivnost istraživača u školama, tako da evo, pozivamo i sve nastavnike da nam se obrate na sveučilištu i mi ćemo vrlo rado doći i zajedno sa nastavnicima kreirati još interesantniju nastavu. Ja uvijek volim izvući neki citat i onda je Goethe jednom prilikom rekao, kaže, radost svakog čovjeka koji razmišlja istraživanje i tiho poštovanje prema neistraženom. Ja se nadam da će danas iz Splita i to tiho poštovanje prema neistraženom i ta radost istraživanja otići u cijeli svijet, a pogotovo da će vidjeti oni naši najmlađi sugrađani, jer Splitsko-dalmatinska županija ulaže dosta svojih financijskih kapaciteta, ljudskih kapaciteta u istraživanje, razvoj i inovacije. Mislimo da je to budućnost naše županije, našeg grada, jer samo tako možemo se boriti novom globalnom tržištu rada koji je vrlo izazovan. Tako je. Prvenstveno su naše aktivnosti namijenjene djeci, ali i svima ostalima. Dakle, svatko će se moći okušati u zanimljivim prezentacijama, radionicama, provesti različite pokuse i pritom se dobro zabaviti. To je jako izazovan posao, ali evo, mi nastojimo na sveučilištu, ali i ostale naše partnerske institucije u projektu. Provodimo čitav niz različitih aktivnosti, pa najbolje ovako na neposredan način, kroz posjete istraživača školama, što također imamo planirano preko 50 posjeta u okviru projekta. Kroz to da im pustimo samima da pokušaju nešto napraviti konkretno i da na zabavan način uče. Pa ima svega, dakle, nama je zapravo cilj prezentirati najnovija znanstvena otkrića, tako da evo, svatko će moći pronaći nešto za sebe jer su stvarno zastupljena sva znanstvena područja. Na EU kutku je predstavljeno 15 projekata financiranih iz EU sredstava, među kojima i CEU Savez u kojem je sveučilište u Splitu partner. Lokacija je izuzetna baš zato što je vani i ljudi mogu doći i uživati, što je uvijek dobro. Također smo u centru grada, što znači da ljude koji šetaju centrom privuku štandovi.
Cilj ove akcije je približiti znanost i istraživače. Činjenica da će mladi ljudi komunicirati sa istraživačima može potaknuti znatiželju za određenim zanimanjima kasnije u životu. To je ono što mi, znanstvenici, želimo. Splitske su znanstvenice oduševljene ovogodišnjim izdanjem Noći istraživača. Vrlo sam zadovoljna da mladi istraživači pokušaju svoje znanstvene interese ostvariti da bi osnovali svoja područja istraživanja i to prenijela ne samo na školu, nego i na studente. I ova popularizacija znanosti je vrlo važna, jer bez znanosti ne može društvo opstati. Baš nas to i zanima, Noć istraživača, manifestacija koja je posvećena zapravo populariziranju znanosti. Jeste li zadovoljni kako se ovo organiziralo i kako se prezentiralo? Zadovoljna sam. To je važno da djeca znaju da znanost za koju su zainteresirani ima smisla, jer bez nje društvo ne može opstati. I to je vrlo važno isto za popularizaciju znanosti, jer je koji put znanost kao teže za ostvariti, a ništa nije teško za ostvariti što se želi i hoće i može. Kako je to bilo u vašem slučaju? Znanost nekada nije baš jednostavna, a biti žena znanstvenica, kako ocjenjujete i kad vratite pogled unatrag svoj put? Ja sam studirala fiziku u Zagrebu. Doktorirala sam na Johns Hopkinsu u Americi, a postala profesorica u Berlinu, prvo na Freie Universität, onda na Humboldtovom sveučilištu i ništa mi nije bilo teško. Ne znači što je neko ženska osoba da je to teže. Treba htjet i moć. A jeste li se uvijek osjećali ravnopravno kada su tu bili muški kolege? Pa moram reći da jesam. Bilo je svugdje vrlo manje žena nego muškaraca, ali to nije bio meni problem. I naravno, približiti ovo danas mlađim generacijama. Što mislite, jesu li ovakve manifestacije jedini način ili možda kroz školski program više o znanosti govoriti? Što reći? Jedno i drugo. Jedno i drugo. I ovo kroz razred, kad kažem, mislite zapravo da još tu malo ovako kaskamo, da nismo napredovali u tom smislu, da i malo govorimo o toj znanosti? Može se govoriti, ali mora se taj govor prisvojiti. To znači da se mora educirati okoliš da prihvaća taj govor za napredak znanosti i za poticanje mladosti da ih znanost zanima. Jer je zanimanje znanosti znači da ste da u stvari hoćete nešto saznat što se još ne zna. I to je jako važno da se već u školi i na sveučilištu ne uči samo ono što je standardno, nego da se može probat nešto otkrit što nije poznato. To je cijeli cilj. Da, upravo je to zapravo što ste rekli, cijeli cilj. I na kraju krajeva, vaše mišljenje je Split kao sveučilišni grad, grad koji potiče znanost. Ide li u tom smjeru? Pa ide. Moglo bi i brže. Pa evo, moram odmah reći da mi je veliko zadovoljstvo biti ovdje, prije svega zato što je Institut za oceanografiju i ribarstvo prvi put službeni partner ovakvog događanja, gdje u principu možemo našim sugrađanima reći šta naši istraživači rade, čime se naši znanstvenici bavi, na neki način popularizirati sve te naše aktivnosti. A vaš štand, evo, koje novosti otkrića donosi ovoga puta? Da, naš štand je, ovdje nalazi se preko puta i donosi čitav niz informacija o tome što je to plankton, kako plankton može ublažiti klimatske promjene, koliko dugo žive školjke, što ribe jedu,
na koji način globalno zatopljenje djeluje na morski ekosustav, tako da bi ja pozvala sve sugrađane koji su tu da posjete naš štand. A također bih željela pohvaliti našu znanstvenicu Melitu Pehar-Duljević koja će u Francuskoj alijansi danas u 7:30 održati predavanje Ljušturice školjkaša Dnevnici promjena u morskom okolišu. A ona je također i nedavno objavila knjigu čiji je nakladnik Institut za oceanografiju i ribarstvo. Knjiga je Biologija, ekologija i raznolikost jadranskih školjkaša. I moram reći da je naša kolegica Pehar-Duljević zajedno sa kolegama Rinom Stanićem i Perom Ugarkovićem donijela jedan najsveobuhvatniji popis školjkaša koji imamo. I ono što je posebnost te knjige, a to je da je ta suradnja između znanstvenika i entuzijasta i zaljubljenika u morski ekosustav dovela do toga da smo dobili jednu knjigu koja je obučena u kvalitetne fotografije koje prvi put imamo slike živih školjkaša, za što treba jako puno strpljenja, a isto tako je znanstveni i stručni tekst pisan jednostavno, tako da je pogodno i za studente i za građane. I što kažete, zašto je važno popularizirati znanost danas? Važno je svega kao prvo da ljudi shvate važnost te znanosti, da nam se ne dogodi to da je omalovažavaju, da ne razumiju, da vidu koliko znanost može poboljšati život svih nas i na kraju i društva u cjelini. Isto tako da privuče mlade ljude, odnosno kvalitetne mlade ljude koji zaista vole znanost, da vide što uopće mogu napraviti. Znači, ljudi u školi ne znaju šta oni u znanosti mogu napraviti i kako mogu napraviti progres da promijenu taj naš svijet. Znači, mi vidimo da se svijet oko nas stalno mijenja i također vidimo da neki krajevi zemlje žive puno bolje nego ostali krajevi, jel? Odnosno, da nije samo jako je važan progres u znanosti. Međutim, ono što je još važnije možda je taj progres donijeti u ostale krajeve zemlje. Znači, od toga što od tih nekog našeg napretka živi samo 5% ljudi uživa te beneficije, treba proširiti da šta više ljudi uživa u tim beneficijama koje znanost može donijeti i popraviti njihov život na svim razinama. Primjećujemo naravno da je sve više žena znanstvenica. Što kaže vaš institut? Naš institut se priklonio toj struji, tako da čak imamo i nešto više smo u plusu žena nego muškaraca. Smo sad radili zadnju ovu rodnu studiju i tu smo pokazali da čak imamo nešto više žena od muškaraca. I budućnost ove manifestacije Noć istraživača, ovo dokazuje doista da je Split jedan jak sveučilišni grad. Split je definitivno jak sveučilišni grad i osim ove Noći istraživača imamo i Festival znanosti i također bih htjela reći da osim ovoga da institut jako sudjeluje u toj popularizaciji znanosti, znači osim ovih događanja što imamo danas, također organiziramo radionice i workshope po školama, po vrtićima, otvoreni smo za posjete škola, također naši znanstvenici pripremaju im različite radionice kroz akvakulturu, možemo organizirati posjet istraživačkom brodu, tako da smo jako uključeni u popularizaciju. I za sam kraj, financijska podloga, itekako je važna kada je u pitanju provedba različitih projekata istraživanja. Financijska podloga je jako važna, znači važno je sve, važna je financijska podloga, ali također su vam važni i kvalitetni znanstvenici. I moram reći da je to sad što se tiče financiranja znanosti, možda sad čak imamo i više mogućnosti nego smo imali prije, a to je kroz ove evropske projekte, kroz kompetitivne natječaje, pa velikim dijelom i kroz stručne projekte, jer je institut dosta otvoren kroz zaštitu mora, ribarstvo, procjenu stokova, tako da u principu i kroz taj dio ostvarujemo dio sredstava. Mi već drugi put zajedno sa sveučilištem kao partner sudjelujemo u ovakvoj manifestaciji popularizacije znanosti. Danas ćemo se predstaviti sa 6 interaktivnih radionica, što znači da su to radionice primjerene za sve starosne skupine, od vrtićke dobi pa do najboljih godina. S obzirom da su interaktivne i može se sudjelovati i postavljati razno razna pitanja. Znači, naši posjetitelji našeg štanda, na kojem su kolege sa raznoraznim materijalom kojim populariziramo znanosti, znači naši posjetitelji će moći saznat kako se izolira DNA iz vinove loze, moći će pogledat kvasce pod mikroskopom, prezentirat ćemo naše autohtone sorte vinove loze putem grozdova i putem lista. Tu ćemo čak imati jedan kviz za posjetitelje
gdje će oni morati naučiti prepoznavati sorte vinove loze. Prezentirat ćemo i kukce, bolje rečeno njihovu mimikriju, vidove mimikrije, to je načine kojima se one sakrivaju od svojih neprijatelja, te neke vrste insekatske, bilo bojom, bilo oblicima. Maslina također neće biti zapostavljena. Pokušat ćemo prezentirati njen životni ciklus, njenu ekologiju, pokazati dijelove biljke mlađim populacijskim skupinama, bolesne listove, zdrave listove. Potom će biti i prezentacija mikroorganizama, i to onih koji su povoljni i žive na korijenju biljaka, te pomažu biljkama da lakše prebrode stresne uvjete ili da budu u boljoj kondiciji. Toliko toga zapravo prezentirate, i što kažete uopće mlađe generacije, kako gledaju na znanost i kako i uopće približiti tu zanimljivost znanosti? Pa evo, kako ovo nama nije prvi put, već smo to radili, imali smo čak i dan otvorenih vrata, ali sad pričamo o ovoj godini. Ja, znači, temeljem prethodnog iskustva mogu kazati da su djeca i vrtićke dobi i osnovnoškolska i srednjoškolska, pa i roditelji, bake, jako zainteresirani za sve ono što mogu vidjeti, što mogu opipati, a i za ovaj mikroskopski svijet. Evo, prethodno smo gospođe pitali biti žena znanstvenica i uopće vidjeti žene u znanosti. Koliko je to možda danas čak i česta na susreću situacija? Pa evo, sa gledišta našeg instituta, žene zaista prevladavaju. Lako im nije, ali sa jednim entuzijazmom, trudom, vizijom, sve se može. I predlažem da ljudi pogledaju naš štand, naše mlade znanstvenice, njihov izraz će govoriti više nego moje riječi. I naravno, što očekujete da će se doista ovako nešto i nastaviti, jer Split pokazuje da je doista jedan sveučilišni grad? Obavezno. Treba i dalje raditi, i to konstantno, naročito počevši od mlađih populacija, na približavanju znanosti u svim svojim segmentima. Od naše poljoprivrede, preko znanosti o moru, fizike, tako dalje, da sad ne ulazim u druge oblasti, da ta naša populacija bude što bolje educirana i da joj bude jednog dana lakše opredijeliti se za neki svoj životni put. Evo, nama su prije ovog našeg razgovora otkrili da treba djecu približiti ovakvim temama samoj znanosti. Pa koliko su djeca možda zainteresirana za poljoprivredu? Kako ih uopće danas približiti za ova neka zanimanja koje doista na neki način padaju u zaborav? Pa, kažem, na temelju onoga što mi vidimo kod tih naših popularnih eksperimenata koji se odnose na eroziju tla ili, kažem, taj mikroskopski svijet, njima je to zanimljivo. Na svim fakultetima, odnosno nije baš na svim, na dosta studijskih programa interes otpada, ali evo, mi se jako trudimo. Mislim da još uvijek situacija nije zabrinjavajuća, ali moramo i dalje raditi i bit što kompleksniji i složeniji da bi privukli i tu studentsku populaciju. Učenici su uživali u pokusima i radionicama. Pa saznao sam o forenzici i o otiscima prstiju, o zubima što trebamo jesti i o životinjama koje su živjele prije nas. I što je za tebe zapravo znanost? Pa za mene je znanost učenje novih stvari iz prirode. I želiš li ti biti znanstvenik kad odrasteš ili nešto drugo? Pa biolog. Zašto biolog? Jer me zanima život i biljke i životinje. Saznala sam o ljudskoj krvi i zmijinoj krvi. Gledala sam malo dlake, što me je zanimljivo, jer je svaka dlaka bila drugačija. Jesi se sviđa ovo sve skupo ovdje? Da, sviđa mi se. Saznala sam o dinosaurima kad su živjeli, o zubima, da ne smijemo jesti slatko ili kad jedemo da moramo oprat zube nakon toga. Svijedu, želiš li ti biti znanstvenica? Pa, možda. A što ti želiš biti kad odrasteš? Puno toga. A bar nešto nam otkri. Pijanistica. A.
A prijateljica, što želi biti kad naraste? Želim biti puno toga, želim biti znanstvenica ili pjevačica ili kuharica i još puno toga. A kad bila znanstvenica, što bi proučavala? Sve i svašta. A bar nešto nam otkriš, što te najviše zanima? Pa najviše me zanima o mačkama jer su stvarno zanimljive živote. Više od 4000 posjetitelja imalo je priliku postati istraživač na jedan dan i to na preko 30 postaja na prokurativama i u Marmontovoj ulici. Poštovani gledatelji, toliko u današnjem izdanju emisije Split sveučilišni grad. Do sljedeće emisije, lijep pozdrav!